Poštovani gledatelji, sportski pozdrav iz studija Vinkovačke televizije na početku novog izdanja Niskog starta. Evo što smo za vas pripremili ovoga ponedjeljka. U trećem kolu Max TV prve hrvatske nogometne lige nogometaši Cibalije stigli do prvog ovosezonskog boda. Za 3-3 u završnici dvoboja protiv Intera pogodio kapetan Frane Vitajić. Očekali smo ti 6 minuta pred kraj da Vitajić Slovenjaka zabije taj gol. Njega se isplati čekat. Luda utakmica, kaj reći. Bedem osvojio 19. Špoljarićev memorijal u Novim Mikanovcima i organizirao plenum klubova treće hrvatske nogometne lige Istok koja počinje 27. kolovoza. Vikend ranije kreće i prva županijska nogometna liga Vukovarsko-srijemska, a Tomislav iz Cerne i Srijemac iz Trošinaca odigrali prvu službenu utakmicu u novoj sezoni pod okriljem Županijskog nogometnog saveza. Vinkovci su proteklih 9 dana ugostili najbolje šahovske juniore i juniorke. Državno prvenstvo okupilo 80 nadarenih šahistica i šahista. A teniski klub Vinkovci organizator je 7. Vinkovci Opena, teniskog turnira iz Future serije nagradnog fonda 10.000 američkih dolara. Kvalifikacije počele u subotu, glavni turnir počinje sutra. Gost Niskog starta Vlado Vergaš, direktor 7. Vinkovci Opena. Cibalija dakle više nije na okrugloj ništici, doduše nije ni Inter jer su spomenuti akteri prošle subote pokraj Bosuta u ne toliko kvalitetnoj koliko dramatičnoj utakmici odigrali bez pobjednika 3-3. Sve to u okviru trećeg prvoligaškog kola u kojem su gosti bili kudikamo uspješni. U trećem kolu Max TV prve hrvatske nogometne lige ni jedna pobjeda domaćih, 3 remija i 2 gostujuća trijumfa. Dinamo Slaven Belupo 1-1, Cibalija Inter 3-3, Osijek Rijeka 0-1, Istra 1-9-6-1, Lokomotiva 1-1 i Split Hajduk 0-1. Na ljestvici vodi Rijeka s maksimalnih 9 bodova, Slaven Belupo je drugi sa 7, Hajduk i Osijek dijele treće mjesto s po 6 bodova, s tim da Splićani imaju utakmicu manje, protiv Dinama će igrati 10. kolovoza. Dinamo je 5., 4 boda iz 2 utakmice, Lokomotiva 6. s 2 boda, a na začelju kvartet Cibalija, Inter, Istra, Split sa samo jednim osvojenim bodom. Taj jedan Cibalija i Inter osvojili su u dramatičnoj vinkovačkoj utakmici na kraju koje pobjednika nije bilo. Završilo je kako smo vidjeli 3-3, poveli su gosti preko Filipovića, okrenuli domaći preko Ugrine i Baše. Do odlaska na predah Brlečić je zabio za Inter 2-2. U nastavku Inter opet u vodstvu u 55. za 2-3 zabio je bivši Cibalin kapetan Puljić, a u 85. na konačnih Cibalija Inter 3-3 postavio je aktualni Cibalin kapetan Vitajić. Po bod svakome, pobjeda nikome. Pa evo je treća utakmica, nije nas praktički nikom mazio do duše. Opet dva gola našoj greškom bez praktički jedne šanse protivnika. Međutim, ja sam ukazivao da su oni vrlo visoka ekipa, da su nezgodni i da probamo raditi što manje faulova, posebno tu na 20-30 metara. Međutim, dok dođe iz mojih usta u njihovu glavu, to prođe cijela utakmica. Ali kad ekipa gubi 1-0, povede 2-1, valjda je zaslužila makar ovaj bod koji je bio. Imali smo solidnih prilika, imali smo tih povratnih lopti, kornera, centar šuteva. Međutim, ja očekali smo tih 5-6 minuta pred kraj da Vitajić Slovenjaka zavije taj gol. Njega se isplati čekat, prema tome evo, zamjene opet nešto su donijele, ali puno toga nisu, prema tome moramo raditi na takvim jednim situacijama, jer stalno napominjem, ako nemaš dobru klupu, teško da možeš nešto više napraviti. Pokazali su opet da mogu igrati ravnopravno sa svima, pa evo i sa Interom, jer to su ekipe koje su bile među prvi 5 ili 6 u prvoj ligi, mi smo ipak došli. Nažalost, učimo iz svojih grešaka, jer onako dva gola dobit, to možemo samo mi, ali ako je prvi, ok. Nadam se da ćemo nešto pokupiti iz ove utakmice, probati već u subotu protiv Dinama, možda nešto više napraviti, iako je Dinamo, teško je tražiti nešto, ali nadam se da ćemo i da će i nas možda malo sreća poljubiti. Luda utakmica, kaj reći? Znači,
tak rano dobijemo, zabijemo gol, to je kao neki poklon da psihološki se rasteretiš, međutim mi od tog gola nismo apsolutno ništa uzeli k sebi, sve smo dali Cibalije koja se vratila u igru, koja je bila bolja prvo poluvrijeme, moji igrači su bili u tom trenutku katastrofalni u pasu, u predaji, u svemu, radili smo puno velike gluposti, spasilo su nas ta dva prava prekida, moram priznati da smo jako puno vježbali ovo, tako da mi je drago zbog toga. To su golovi, ne znam ja kako bi ih nazvao, pacerskim. Jer ako imaš igrača da skačeš s njim, onda teško ga možeš. Još sam je rekao da probaj napraviti koji osaj, da ih dovedu do tamo pa da izlete svi vani. Međutim, nema tu hrabrosti. Još uvijek vođa u ekipi je daleko od zadnje linije. Prema tome, jako zahtjevan i od Zgrabljića i od Jervića, da oni budu tu, a posebno Matković. Vidjeli ste ga i danas, primio je dva gola, nije takav lopt. Prema tome, to već polako nas košta, koliko će dugo ići, ostaje da se vidi, ali u svakom slučaju veseli me da možemo dobro odigrati, da možemo puno više šansi stvoriti nego protivnik. I onda na kraju imaš dobivenu utakmicu ovoga drugo poluvrijeme gdje imaš mat poziciju Puljića i opet se to vrati, dobijemo gol i kaj, na kraju moram biti nasmijan i zadovoljan jer ovoga moglo je otići sve u drugom smjeru. Ovaj bod na matematički puno ne znači nešto sad ekstra, ali puno na psihološkom planu, vratit će nam se Kolar i Blažević i to je onda već druga ekipa, tako da budemo mi sigurno bolji. I da je možda bila prilika za svirati na Esterac kod 2-1 za 3-1 i možda je bila sasvim drugačija utakmica. Međutim, sudac je držao takve kriterije kakve je i to je to. Dosta nervoza, ali najmanje su za to zaslužni igrači po meni i treneri. Tako da, nervoza je bila iz mirne utakmice po meni, tako da ne znam zašto. Suđenje, komentar. Pa uopće ne znam ko je sudio, da iskreno da vam velim, tako da ne bih komentirao. Penali? Niti to ne, nemam pojma o čemu pričate, to, nisam ni to vidio. Do centra došao. Nemam pojma, evo. Dečko, joj ćete stvarno da je po džepu dobro. Ja, nisam, znaš, pušti se, luti to. Inače, subotnja utakmica bila je ogrnuta plaštom tuge zbog preranog odlaska Stjepana Vojnića, velikog zaljubljenika u nogomet, u Cibaliju osobito. Bila je njegova najveća ljubav, a on njezin najveći navijač. Stjepan nas je napustio prošloga petka, nekoliko dana prije 19. rođendana, a danas je na Vinkovačkom gradskom groblju ispraćen na vječni počinak. Od kad sam se rodio, život meni je mazio, samo sam tebe imao, samo tebe volio. Samo sam tebe imao, samo za tebe živio. Od kad sam se rodio, život meni je mazio, samo sam tebe imao, samo za tebe živio. Na svijetu ja ništa nemam, osim Cibalije. Imam samo ovo srce koje kuca za Vinkovce. Imam samo ovo srce koje kuca za Vinkovce. Život nikad nije dao, u tebi sam pronašao ja. Što mi život nikad nije dao, u tebi sam pronašao ja. Što mi život nikad nije dao, u tebi sam pronašao ja. Imam samo ovo srce koje
A u nastavku niskog starta tematski dalje ostajemo uz nogometne terene i donosimo nekoliko aktualnosti iz amaterskog nogometa. Nogometni klub Sloga iz Novih Mikanovaca i ove godine u spomen na svog bivšeg igrača organizirao memorijal Drage Špoljarića. Pobjednik 19. Špoljarićevog memorijala je Ivankovački Bedem, koji je u finalu bio bolji od domaće Sloge rezultatom 3-1. Ivankovčani su na taj način obranili titulu prošlogodišnjeg pobjednika. Treće mjesto osvojio je Polet iz Semeljaca, koji je tek nakon dodatnih 11 teraca bio bolji od Vođinačke Mladosti. Sloga je i ove godine izvrsno organizirala Špoljarićev memorijal, na kojem su pravdu dijelili Denis Sušac, Predrag Kaurin, Ante Kikić, Filip Rohaček i Marin Gradištanac. Nogometni klub Bedem bio je i domaćin plenuma klubova Treće hrvatske nogometne lige Istok, na kojem je utvrđen raspored natjecanja u sezoni 2016-2017, čiji je početak zakazan posljednjeg kolovoškog vikenda, točnije u subotu 27. kolovoza. Među 16 članova bit će i druga momčad nogometnog kluba Osijek. Za Cibaliju je to još uvijek prevelik financijski zalogaj. Vukovarsko-srijemska županija i ove će sezone u trećoligaškom društvu imati dva predstavnika. Uz Vukovar 1991, koji je već stabilan trećoligaš, tu je i već spomenuti Bedem, povratnik u treću ligu nakon stanovitog izbivanja. Vukovarci će novu sezonu otvoriti gostovanjem u Slavonskom Brodu kod Marsonije, a Ivankovčani na travnjaku svoga Graca dočekuju Slaviju iz Pleternice. A plenum klubova Prve županijske nogometne lige Vukovarsko-srijemske bit će održan na Cibalinom stadionu 8. kolovoza, kada će biti poznate sve važne koordinate, uključujući i raspored natjecanja vezane uz početak nove sezone. Startio je inače zakazan 21. kolovoza. U odnosu na prošlu sezonu, u ovom društvu više nema Bogdanovačke Kroacije i Vukovarskog Radničkog, koji su ispali u drugu županijsku nogometnu ligu Vukovarsko-srijemsku, nogometno središte Vukovar, a novi županijski prvoligaš su Ekspresni povratnici, Privlačka Mladost i Županjska Sladorana. Novi je i povjerenik za natjecanje, Mirko Sabljak, zamijenio je dosadašnjeg Antuna Međušića. Inače, odigrana je i prva službena utakmica u natjecateljskoj sezoni 2016-2017 pod okriljem Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-srijemskog, točnije nogometnog središta Županja. Riječ je o prvom kolu tamošnjeg kupa, u kojem je Tomislav iz Cerne porazio Srijemac iz Strošinaca rezultatom 4-1. U srijedu igraju Županjska Sladorana i Raški iz Rajevog Sela, u subotu Posavac Posavski Podgajci Sloga Račinovci i Zrinski Bošnjaci Jadran Gunja, a u nedjelju Sloga Štit Tar Slavonac Gradište, Vrbanja Slavonija Soljani, Graničar Županja Budućnost Šiškovci i Borac Drenovci Šokadija Babina Greda. Noemi Špiranec, Hajke Roklicer, Sven Tica i Filip Pavić novi su juniorski prvaci Hrvatske u šahu do 17, odnosno 19 godina. Domaćin prvenstva Hrvatske bili su Vinkovci, grad bogate šahovske tradicije. Hrvatski šahovski savez ovogodišnje je juniorsko prvenstvo Hrvatske do 17 i 19 godina dodijelio Vinkovcima, u kojima dugo već nije bilo tako uglednog natjecanja na ploči sa 64 crno-bijela polja, Vinkovcima koji su inače nimalo nebitna kota na šahovskoj karti Hrvatske. Pa svakako. I mene posebno veseli što se ovo prvenstvo igra u Vinkovcima. Meni je uvijek drago ponovo doći u Vinkovce, ovdje sam sa ekipom već postizao sa mladom ekipom uspjehe baš u ovom hotelu. Nas veseli što je ovo juniorsko prvenstvo dodijeljeno Vinkovcima. Potrudit ćemo se da Slavonija dobije još više tih natjecanja, da ih ravnomjerno rasporedimo po Hrvatskoj i da ta natjecanja dolaze u sredine gdje je šah zaista duboko ukorijenjen kao što je to ovdje. Što znamo o formatu natjecanja? Natjecanje po švicarskom sustavu, to je 9 kola u muškoj i ženskoj konkurenciji, doduše juniorki ima malo manje, to mi je žao, volio bih da se to u budućnosti ta brojka poveća i nadam se da ćemo mi kao Hrvatski šahovski savez raditi na tome. Znači, format natjecanja je 9 kola po švicarskom sustavu u glavnim konkurencijama, najbolji će naravno skupiti najviše bodova i o tome se ovisi konačni poredak. Ovo je pozivni ili prijavni turnir? Ne, ovo je otvoreni turnir na kojem su mogli nastupiti naši najbolji juniori i juniorke. Kažem, nadam se da će ta brojka u budućnosti biti puno masovnija.
Vinkovačko nadmetanje okupilo je 80 mladih šahovskih talenata kojih na ovim prostorima, od Prevlake do Dunava, nikada nije manjkalo. No, kakva je šahovska slika danas u Hrvatskoj? Gdje smo u europskim okvirima kada su u pitanju mlađe kategorije? Pa mi smo imali i uspone i padova. Imali smo i svjetske i evropske prvake i tako. Imamo i sada dosta dobrih igrača. Naša mlada ekipa upravo nastupa na olimpijadi u Slovačkoj, na olimpijadi mladih, tako da neki od najboljih nisu mogli nastupiti ovdje zbog, nažalost, kolizije termina. Međutim, očekujemo da ćemo uskoro značajno promijeniti sustav rada s mladima. Uskoro će biti mnogo više natjecanja i omogućit će se mladima da što prije dođu do potrebne snage i do jedne razine gdje smo, da tako kažem, nekada bili. Još prije nekoliko godina Ivan Šarić je bio prvak svijeta, prvak Europe i tako. A osim toga, ja ću vas podsjetiti da je to i naša obaveza. Šah je, naime, šahovska obilježja su u državnim simbolima, prema tome mi smo zemlja šaha. A Sven Tica, juniorski je prvak zemlje šaha u kategoriji do 17 godina, osvojio je 8 bodova, pola više od drugoplasiranog Jadranka Plenče iz Riječke Liburnije. Županjac Stjepan Dabić, član Sladorane, osvojio je 13. mjesto s 4 osvojena boda. Kod juniorki do 17 godina naslov državne prvakinje osvojila je Noemi Špiranec, zagrebački podsused, 7,5 bodova, pola više od srebrne Tereze Dejanović, šahovski klub Sisak. Treća je bila Karmela Mićan, šahovski klub Đakovo, a Vinkovčanka Ivana Maroslavac osvojila je 9. mjesto. Filip Pavić iz Zagreba osvojio je naslov prvaka kod juniora do 19 godina. Drugi je bio član Liburnije s po dva imena i prezimena, Ivan Vihor Krsnik Čolak, a najbolji Slavonac Ivan Raguš, član Đakovačke dame, zauzeo je 13. mjesto. A najbolja Slavonka u kategoriji do 19 godina ujedno je i prvakinja Hrvatske Hajke Roklicer, šahovski klub Donji Miholjac. A u završnici niskog starta najavit ćemo jedan zanimljiv teniski događaj, 7. Vinkovci Open za tenisačice kojeg i ove godine organizira teniski klub Vinkovci. I ove godine direktor turnira je Vlado Vergaš, gost niskog starta. Vlado, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Ova priča je počela 2008. 2016. tek 7. turnir. Što se krije za toga i za te igre? Imali smo jedan prekid. U biti počeli smo 2005. sa muškim turnirima. 2008. smo ubacili u isto vrijeme i muški i ženski i prvi smo u Hrvatskoj koji smo napravili muški i ženski turnir zajedno, da bi 2011. godine držali zbog financija, prekinuli sa ženskim turnirom, držali smo još 2 godine muški turnir i onda smo 2014. ponovo se odlučili samo za ženski turnir. Bitna razlika u organizaciji muškog i ženskog je? Pa bitna organizacija je, iskreno rečeno, i malo financijski, gdje nam je manji trošak organizacija ženskog turnira, a i kod nas u Slavoniji je više ima tih curica koje obećavaju, da tako kažem, pa da im se i njima pruži šansa da počne igrati tenis ozbiljniji, atletski. Ovo je takozvani turnir iz Future serije, to je nekakva prva razina profi tenisa. To je prva razina profi tenisa, znači koji je predviđen za mlađe igračice koje iz nekakvih juniorskih voda polako prelaze u seniorski, znači nekakvih 15-16 godina, 17, već se može početi igrati te turnire, naravno sa ograničenim brojem igranja. Evo, to je znači početni nivo turnira. Nagradni fond 10.000 američkih dolara, naravno tek desetina od toga čini mi se ide pobjednici, jel? Pa pobjednici ide oko 1000 dolara, da tako kažem, na ruke, što u biti jedva pokrije troškove koje ima dolaskom u Vinkovce, mislim.
put. Dobro, mislim, ovdje nije nastup u Vinkovcima nije sigurno motiviran novcima, nego nekim drugim stvarima, ne, tako? Ne, nije motiviran novcima, novci se kasnije osvajaju ako uspiju. To je nešto kao i posao, jel? Znači ulog je veliki, a rezultati neizvjesni. Mm-hmm. Ali VTA bodovi su tu, na stolu u Vinkovcima, na vašem kompleksu terena i netko će ih osvojiti, netko će ih ugrabiti. Evo, neko će ih ugrabiti, nekom će se otvoriti vrata za dalje, za veće turnire i ka kvalitetnijem tenisu. Ima li ovakvih i sličnih turnira u našem okruženju gdje se odigravaju? Pa bio je jedna tendencija da smo imali dosta turnira u Hrvatskoj, polako zbog krize, inače krize, se taj broj turnira dosta smanjio. A evo mi nekako uz potporu grada i podršku uspijevamo još da održajemo. Osijek je imao i muški i ženski, oni su odustali. Čakovec je odustao od muškog turnira i tako da u ovoj okolini u Hrvatskoj smo mi jedini koji još održavamo ovaj turnir. Da, rekli ste 2005. su bili ti počeci organizacije ovakvih turnira, znači imate 10-12 godina iskustva, sigurno i uhodanu ekipu ovdje u Vinkovcima. Kako to sve skupa protiče u organizaciji? Sigurno tu je mnogo, mnogo volonterizma. Pa naravno, bez volonterizma i volje članova kluba, uprave kluba, da toga ne bi ni bilo. Nastojimo da ugostimo naše igračice koje nam dolaze, ako smijem spomenuti, preko 20 država, što Europe, što svijeta. Imali smo najave i prijave čak i iz Kine, međutim zbog nekih problema s vizom nije nam igračica došla. Ali evo, možda je zgodno reći da imamo iz igračicu iz Čilea koja, evo, preziva se Martinić i ima korijene s otoka Brača, pa nam je drago da nam je došla. Evo. 20 zemalja, 4 kontinenta, to su mjesta, lokacije na globusu od kud su stizale prijave ovdje? Je, dolaze nam iz cijelog svijeta, međutim, one vjerojatno dolaze u jedan dio Europe igrati i onda izaberu više turnira koje odigravaju. Znači, niz jedan turnira gdje nekima je destinacija i Vinkovci. Mm-hmm. Teniski klub Vinkovci, osim što je uhodan u organizaciji ovakvih događaja, ima i sjajan kompleks terena. Sposobni ste organizirati, to je već dokazano i potvrđeno, ovakve događaje. Sve se događa tamo u Lenijama. Pa sve se događa u Lenijama, znači bez obzira što Vinkovci imaju još terena mimo kompleksa ovog sportskog tenis kluba Vinkovci. A evo, svi koji dođu oduševe se, ne očekuju od ovako malog grada da ima ovakve sportske terene, ne samo teniske, nego u sklopu sportskog centra i ostale sadržaje sportske. Ovo je naravno važno natjecanje kako za popularizaciju tenisa, tako i za popularizaciju Vinkovaca. Evo, čuli smo, s raznih strana svijeta će doći ovdje u naš grad, napunit će se hotelski smještani kapaciteti. Dakle, to je mnogo benefita koje nosi ovaj vinkovački turnir. Naravno, to je proces jedan koji ne može se odmah sagledati krajnji efekat, ali evo, mi u proljeće, svake godine u proljeće održavamo jedan juniorski turnir, znači za djecu do 14 godina, gdje nam dolazi preko 220 igrača, ali ono što je bitno da oni dolaze i sa pratnjom, znači to je puno veći broj ljudi koji nam dolaze izvan Vinkovaca u naš lijepi grad, gdje se mi prezentiramo prekrasno i mislim da je to ono bitno kod odigravanja ovih turnira. Mm-hmm. Tenis profi kategorije, znak jednakosti, dobar tenis. Tko je tu recimo prvi nositelj, prva nositeljica i što možemo očekivati sljedećih tjedan dana? Pa evo, prva nositeljica nam dolazi iz Francuske, ja ću morati malo pogledati kako se zove, malo je dugačko ime, iako nije teško za zapamtiti, Andrijana Fitrimo. Andrijana Fitrimo iz Francuske. Ona je 330. trenutno na svjetskoj rang listi. To je otprilike na ove turnire rijetko kada dođu bolje igračice, znači mogu doći neke ispod 200, 300 mjesta, ali to je rijeđe. Njen najbolji plasman je bio 291. mjesto. Druga nositeljica, da spomenem, je Eftimova iz Bugarske, ona je bila čak 145. Mm-hmm. A sad trenutno još malo pala na tom rangu. A treća je, evo što nam je drago, iz Hrvatske, Silvija Njirić, koja je dolazi iz Zagreba. I imamo uglavnom turniru, još imamo
Direktno u turnir su nam ušle dvije igračice iz Hrvatske, Marijana Dražić i Ana Savić, a u tenisu je prigoda da organizator, znači tenis klub Vinkovci, može dati nekakve pozivnice, znači bez obzira na njihov rejking na svjetskoj listi, mi imamo mogućnost da damo prigodu i drugim tenisačicama. To ste učinili? I to smo učinili, evo, dali smo te pozivnice Eni Babić iz Čakovca, koja ima 17 godina, dali smo našoj Đakovčanki i višestrukoj prvakinji, ali aktualnoj prvakinji Hrvatske do 16 godina, znači iz Đakova Laura Mašić. I evo, iz kvalifikacija koje su upravo završene, nam je došla i Zagrepčanka Anđa Karažnušić, 15-godišnjakinja. Sjajno. Nam je veoma, dakle, to je ta platforma gdje one skupljaju iskustva, je. Eventualno možda neki gem, možda je neki bod, pa je. Evo. Je. Pa evo, Laura je upravo došla ili će doći iz Engleske, gdje igra za reprezentaciju do 16 godina. Pa evo, njoj smo dali prigodu da nam igra u glavnom turniru. Ovdje. Da, nerijetko igračice koje nastupe u Vinkovcima kasnije se probiju i među 100, pa čak i među 50 najboljih na svijetu. Je, evo, naša prva pobjednica, u stvari ne naša pobjednica, nego pobjednica našega turnira 2008. godine. Pa naša. Da, ona je najbolji plasman, je bio 32. mjesto na svjetskoj rangu. To je već ozbiljan tenis. Da, to je već vrlo ozbiljan tenis, što nam je drago da je jedna pobjednica našeg turnira dospjela tako visoko na svjetskoj rang listi. Ova vaša priča je počela, ovogodišnja priča je počela u subotu. Sad ste rekli, kvalifikacije su odrađene, za sad sve ide kako treba, sukladno očekivanjima. Imali smo u kvalifikacijama 57 igračica. U tri dana se odigrano svaki dan po jedno kolo. To je, nažalost, na ovom ispadanje. Znači, eliminacijski turnir. Sutra nam počinje glavni turnir. Upravo se vrši žrebanje za glavni turnir i sutra nam počinje taj glavni prvo kolo glavnog turnira. Lokaciju znamo, znači tenis klub Vinkovci, odnosno pokraj stadiona Cibalije, svi su dobrodošli, ulaz besplatan, bit će nam drago. Nećete ni izlaz naplaćivati. Nećemo ni izlaz. Dobro, vrijeme je danas bilo malo sumnjivo, no, evo, očekuje se stabilizacija do kraja tjedna. Pa evo, možda je malo i dobro da je pala kiša, ali jučer nam je bilo preko 32-33 stupnja, što je veoma teško za igrat njima, ali evo, one to podnose, oni su, što kaže, sportski tipovi, otporne na sunce, i evo, čak u razgovoru s nekima, one vole više da je tako nego da je ružno kiša kad dolazi do prekida, do nastavaka i tako dalje. Ništa, čuli smo sve najbitnije za ovaj turnir. Još jednom poziv svima, dakle, od sutra, već od jutra, na teniske terene teniskog kluba Vinkovci. Uživance u dobrom tenisu, lijepom vremenu, hladnoj limunadi, sve ono što nosi ovakvi događaj. Vlada, hvala lijepo što ste bili gost Niskog starta i vidimo se na Lenijama. Tako? Hvala vama, dobro došli. I ovom pričom smo zapravo završili Niski start za večeras. Opet smo zajedno za točno tjedan dana. Do tada, sportski pozdrav i doviđenja.